Lijep pozdrav, danas je s nama Mario. Pozdrav svima, ja sam Mario Dubravac, imam 33 godine, diplomirani inženjer računarstva, radim u struci, evo zadnjih godinu dana treniram u top formu, hapkido, kickboxing i teretanu. Do čega si počeo vježbati? Počeo sam vježbati najviše iz razloga što puno sjedim, evo sjedilački način života, posao, vrsta posla je takva, evo krenuli su najviše bolovi u kičmi, evo manjak je kretanja i sve skupa, evo osjetio sam potrebu da s nečim krenem, Dražen mi je preporučio top form, ja sam zadovoljan, evo. Kakve benefite imaš od kada vježbaš? Kičma mi je u puno boljem stanju, to osjetim, evo, nakon treninga, mislim, stvarno se osjećam super, sutra dan idem na posao, opet je tu sjedenje i tu osjećam puno manje bolova. Kome bi preporučio vježbanje? Preporučio bi ja svakome, samo evo, mi koji sjedimo puno, a to nas je stvarno jako puno i informatičara i uredskih poslova, svima njima treba nekakva aktivnost uz posao na kojem većinom sjede, slabo se kreću, tako da ovo je super prilika za nekoga da dođe da proba da vidi za sebe kako mu je. Evo, Mario i ja smo podijelili informacije sa vama, na vama je da vi odlučite, da dođete pitate, a mi smo tu za vas. Pozdravljam vas iz fitnessa Top Form. Lijep pozdrav! Pozdrav!